Početkom travnja prošle godine predstavnici Hrvatskog zavoda za toksikologiju i antidoping odabrali su prvih 10 sportskih ambasadora. Međunarodni projekt PrePlay uključuje razne oblike edukacijskih aktivnosti na području antidopinga upravo putem tih sportskih ambasadora. O tome ćemo razgovarati u sljedećim minutama i zato su nam se pridružile dvije divne dame. Marija Martina Glavaš, inače sportska ambasadorica. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospođa Vesna Barišić, članica projektnog tima projekta PrePlay. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Koliko je nama poznato, projekt PrePlay je počeo 1. siječnja 2015. godine i potrajat će sve do kraja ove 2016. godine. Prije no što krenemo u razgovor, bilo bi zasigurno lijepo pogledati tko su ambasadori, kako su oni postali i kakve poruke prenose. Pa neka to bude u prilogu koji slijedi. Trud, znoj, odricanje, put do sportskih uspjeha i medalja sve je samo ne lak. Neki će sportaši u želji za što boljim rezultatima posegnuti za nedopuštenim sredstvima, dopingom. No sportaši koje ćete u ovoj priči upoznati sigurno nisu ti. Štoviše, oni će se protiv toga boriti. Moje ime je Petra Jurić, studentica sam druge godine Kineziološkog fakulteta i trenirala sam umjetničko klizanje do prije 2 godine. Kada sam se bavila umjetničkim klizanjem, bila sam i sama podvrgnuta doping testiranju, ali u mom sportu pretežno baš i ne postoji sam doping. Također sportovi u kojima je taj doping izražen je biciklizam, to je opće poznato, također atletika, plivanje, svi ti zapravo nekakvi sportovi gdje je bitna brzina i izdržljivost. Doping je zaista problem, ali kada imate sportaša koji želi brže, više, jače, a to su svi oni koji zapravo žele postići vrhunske rezultate, u datim trenucima oni počinju slijepo slušati nekoga koji ih vodi. I ako taj ima jednaku želju uspjeti, a možda je sklon nekakvim metodama koji nisu dobre, ti sportaši nekada i nesvjesno uzmu nešto. Iako u novije vrijeme, pogotovo u atletici, u plivanju, u bodybuildingu, dakle u tim sportovima koji su medijski više eksponirani po pitanju dopinga, provode se na razini svjetske antidopinške agencije edukacije na svakom većem natjecanju. No da bi se poruka proširila i na mlađe dobne skupine, Hrvatski zavod za toksikologiju i antidoping uključio se u europski projekt pod nazivom PrePlay. PrePlay program je program u kojem sudjeluje 5 zemalja. To su Hrvatska, Slovenija, Latvija, Estonija i Malta. I mi zapravo kroz taj program nastojimo mladima i djeci proširiti znanje o štetnim učincima samog dopinga, te im želimo zapravo dati na znanje da im to ne bi postalo niti nekakva opcija. Projekt je počeo u siječnju prošle i trajaće do kraja ove godine. Antidopinški ambasadori su studenti, većinom s Kineziološkog fakulteta, no ima i onih koji dolaze s arhitekture, političkih znanosti i filozofskog fakulteta. Sveukupno ih je 22. I svi imaju važnu ulogu, stoga i jesu morali proći nacionalnu i međunarodnu edukaciju. Mi smo svi se prijavili na jedan oglas koji je Hrvatski zavod za toksikologiju i antidoping objavio početkom prošle godine. I u prvom krugu je nas 10 bilo odabrano i bili smo poslani u Portorož na edukaciju gdje smo bili sa antidopinškim ambasadorima iz Slovenije, koja je zapravo organizator cijelog projekta, Malte, Latvije i Estonije. A onda smo u 10. mjesecu nakon idućeg kruga regrutacije novih ambasadora, tih novih 12, u Poreču krajem 10. mjeseca održali edukaciju gdje smo zapravo mi, ajmo reći sad stari ambasadori, podučavali nove ambasadore o cijelom tom programu koji smo učili u Portorožu. Dokle god projekt traje, ambasadori će biti aktivni na terenu. Obično se ide na nekakva natjecanja gdje držimo outlet outreach programe, to imamo svoj štand gdje preko laptopa provodimo kvizove koji je WADA. WADA je svjetska antidopinška organizacija osmislila kviz kojim se zapravo najbolje promiče ta poruka o antidopingu. Također bili smo na predavanjima u sportskim klubovima, sportskim savezima i osnovnim i srednjim školama. Razvoj dopinških sredstava je uvijek malo ispred kontrolnih sredstava za doping. I vi sada ako se analizira krv unazad od onih sportaša koji su u 80. godinama postizali vrhunske rezultate, danas bi testovi pokazali nešto drugo. I imamo takvih primjera, o tome se govori, ali njihove medalje su sada medalje koje su pripadale onom periodu i onim uvjetima i onim kontrolnim testovima. Tako i sada. Da li je moguće sport uopće izolirati iz toga?
Ne znamo, ali vrijeme amaterizma očito u nekim vrstama sportova je završeno. Budući da u pre-play kampanji mladi educiraju mlade izravno, oči u oči, velika je mogućnost da će svijest o moralnoj neprikladnosti korištenja dopinga naići na plodno tlo. To znači da bismo u budućnosti mogli više razgovarati o sportskim uspjesima, a manje o pozitivnim testovima na doping. A to uostalom i jest sport. U zdravom tijelu, zdrav duh. Naravno, o tome ćemo i razgovarati. O zdravom duhu u zdravom tijelu. Gospođo Barišić, iako će pitanje možda zazvučati na neki način trivijalno, što je doping? Doping je primjena tvari iz različitih skupina farmakološki aktivnih tvari i nedozvoljenih postupaka koji se protive etici u medicini i sportu. Doping je varanje. Doping je štetan za zdravlje onoga koji ga uzima, dovodi u neravnopravan položaj one sportaše koji ga ne uzimaju i u suprotnosti s duhom sporta. Ili volimo to najjednostavnije reći, doping je zlouporaba lijekova u svrhu poboljšanja sportske izvedbe. Ukoliko sportaši te lijekove uzimaju u prekomjernim količinama, može doći do oštećenja različitih organskih sustava, pa i prijevremene smrti. Recimo u periodu od 1997. do 2000. 19 biciklista je umrlo od posljedica uzimanja dopinga. To je veliki broj. To je ona najgora posljedica. I to je samo jedan sport. Dakle, samo smo izdvojili biciklizam. Iako često ljudi govore biciklizam je najzaraženiji dopingom, nije istina. Doping hara cijelim svijetom i u svim sportovima podjednako. Naravno, postoje rizični sportovi i oni koji su manje rizični. Što mislite, grize li na neki način savjest sportaše pa i njihove trenere nakon što su uzeli doping i postigli vrhunske rezultate na kraju karijere? Nismo imali priliku sa tako nekom osobom razgovarati, međutim, njihov cilj je doći do ostvarenja njihovih želja na što brži i jednostavniji način. I na tom putu oni biraju doping. Tada im se to čini prikladno. Ukoliko oni ostvare tu materijalnu korist, sve dobiti koje slijede po ostvarenju velikih rezultata, a pritom sačuvaju zdravlje, ne mislim da ih grize savjest. Možda se jedino boje da se ne bi retroaktivnim testiranjem otkrilo da su uzimali nešto. Međutim, kada bi se retroaktivno, a više se ne može, testiralo uzorke iz 80. godina tipa DDR-a, nemamo mi više što otkrivati niti što pričati, jer i popis zabranjenih sredstava je takav da se mijenja. On se iz godine u godinu ažurira. Da, ali ostaju sumnje na te vrhunske rezultate. Ali dakako da, ako je rekord 30 godina star, ne može ga niko srušiti do danas. On je sumnjiv. Međutim, možda tada to nije bilo zabranjeno. Možda su uzimali nešto što nije bilo na popisu zabranjenih tvari. Tako da o tome čak ne možemo ni pričati. Ali je velik zadatak i izazov sportašima ovog doba srušiti rekord na 100 i 200 metara u ženskoj konkurenciji, koji drži još uvijek rano preminula Florence Griffith Joyner, priča se od posljedica uzimanja dopinga, ili 400 metara Marita Koch, Jarmila Kratofilova 800 metara. Sve su to rekordi koji su nedostižni danas. Da. Marija Martina je jutro s nama kao jedna od sportskih ambasadora, odnosno kao sportska ambasadorica koja se inače bavi suvremenim plesom. Sad, pitanje, jeste li ikada bili izloženi nekakvom dopingu, odnosno da vam je neko pokušao na neki način ponuditi kao pa bit će vam lakše plesati, manje ćete se umoriti? Nisam, hvala Bogu. Naime, slična je situacija kao i u umjetničkom klizanju o kojem je Petra pričala. Nije toliko rasprostranjen u plesu. Nema potrebe za poboljšanjem brzine, snage, izdržljivosti i slično, pa barem kod nas do tak nečeg nije došlo. Dobro, ali kao sportska ambasadorica, koja je onda vaša zadaća sada, evo do kraja ove 2016. do kada traje projekt Preplay? Naša zadaća kao sportskih ambasadora je znači promicati čisti sport, obrazovati mlade sportaše, mladež općenito, potaknuti javnost na svijest o štetnostima dopinga, držati te outreach programe o kojima je Luka pričao u prilogu. Znači, to su kvizovi u kojima djeca malo testiraju svoje znanje, pa onda svakako nas priupitaju o nekim nejasnoćama. Zatim držati predavanja po školama, klubovima, znači gdje god nam se ukaže prilika, i cilj nam je barem njih 10 osvijestiti koji će onda to dalje širiti svojim vršnjacima i eto, možda napravimo svoj cilj. Širiti poruku dalje, da. Mladima više vjeruju.
mislimo da kada dođu Lakše ti je u naši kontakt mladi, doći, da. 22 ambasadora i pruže neku poruku, ponude svoje znanje, koje je sad veliko nakon tih silnih edukacija koje su prošli, mislim da ih mladi ljudi jednostavnije doživljavaju, vjeruju oni nama, ali oni to nekim svojim riječima drugačije prikažu, objasne. Zato je ta korist od tih mladih ambasadora. Mogu se više povezati Mogu se ipak jer su povezati. bliži možda i Tako je. godinama i po nekom iskustvu i po Tako je. nekim interesima.